svakako dogovoriti za zakon ili jedinstveno matičnom broju građana. Kao prvo, vidi, što ste majke, znači, svi građani, svi vjera, svi politički nadzora, ovo nije politički skup, ovo je skup naše građanske inicijative. Dajemo podršku svim gradovima, Bosni i Hercegovini, svim ljudima koji izlaze i traže svoje prava. Da li samo problem ima Bođe, ima još to? Nije samo problem ima Bođe, mislim da je to samo pidati. Problem je u politici, ona zanimaljiva građana. I građani smo napokon uspaju protiv toga. Vi zovete? Pite. Mi smo ovdje došli prvenstveno da podržimo taj jedinstveni matični broj, jer smatramo da djeca nisu vrijedna, da nije vrijedno da neko djete ne može da se liječi zbog naših političara. Mislim da treba da se to napokon sredi. I drago mi je što smo uspjeli da ujedinimo Bosnu i Hercegovini, što sam htjela da mi je da nas ujedi. Ti zoveš? Ja sam Nadija. Nadija. Prezime? Karavić. Došli smo ovdje da podržimo sve prosvjednike cijele Bosne i Hercegovine u regionu, samo sa jednim jedinstvenim ciljem da naše djece ne zaslužuju ovakav život i da svi imaju pravo da svojim rođenjima budu ljudi. Mislim da je to poenta jedina ovog slučaja. Ja se zovem Majda. Hvala ljudima iz Beograda što su se vidjeli za djecu iz regiona. Zagreba, iz Karlovca. Našim studentima iz Dalmacije.